Danas sam počeo svoju dvodnevnu posjetu, zvaničnu posjetu Italiji i upravo završio razgovor sa predsjednikom Republike Italije, gospodinom Mattarellom, gdje smo se zajednički složili da je upravo i ova moja današnja posjeta Rimu jedan dobar zamajac unapređenju odnosa između Italije i Crne Gore, koji su, čini mi se, nekako imali jednu sporiju fazu u prethodnih možda par godina. I upravo je i moja posjeta danas Rimu, prva posjeta jednoj od G7 zemalja, negdje je i potreba Crne Gore da dodatno stavi fokus i svoj europski put i da dodatno negdje informišemo Rim o i političkoj i ekonomskoj situaciji u Crnoj Gori. I zaista jedan izuzetno dobar razgovor sa predsjednikom Mattarellom, gdje sam u razgovoru dobio snažnu podršku i Rima i Italije da Crna Gora nastavi kako je krenula i da negdje bude prva naredna članica Europske unije, i mislim da je to jedna odlična poruka. Složili smo se da što prije treba staviti u fokus i revitalizaciju sporazuma o strateškom partnerstvu između Italije i Crne Gore, koji je potpisan već sada daleke 2010. godine. Razgovoru je prisustvovao i ministar vanjskih poslova gospodin Tajani, koji će uskoro po formiranju nove crnogorske vlade i posjetiti Podgoricu, i mislim da su to upravo sve neke dobre poruke upravo koje smo danas dobili u razgovoru i sa gospodinom predsjednikom Mattarellom. Nekako je i odluka vlade u tehničkom mandatu, čini mi se, sada iz ove vizure došla u jednom neprimjerenom tajmingu tik prije moje zvanične posjete Rimu, što je negdje na moju žalost i konstatovano od strane predsjednika Italije. Objasnio sam moju jasnu poziciju da Crna Gora treba da nastavi svoju jasnu spoljnu politiku, i u tom smislu je podrška Rimu kao domaćinu Expo 2030. godine za mene nesporna. Tako da nadam se i da će nova crnogorska vlada promijeniti ovu odluku koja je trenutno negdje donesena onako na brzinu od strane vlade u tehničkom mandatu. Razumijem naravno i podršku koja je došla Rijadu, ali ipak Italija je nama strateški važna zemlja, zemlja koja je prijatelj, koja čuva crnogorsko nebo, koja je saveznik u okviru NATO saveza i koja će u narednom periodu i nakon ovog sastanka koji sam ja danas imao sa predsjednikom dodatno dati podršku crnogorskom učlanjenju u Europsku uniju. I mislim da upravo zbog svega onoga što dijelimo sa Italijom kroz vrijeme i zbog svega onoga što Italija može da pomogne Crnoj Gori u narednom periodu, da je ova odluka vlade bila negdje nedovoljno dobra.